Istarski laburisti nezadovoljni su načinom na koji IDS-ova vlast vodi grad Pulu. Tvrde kako su u posljednjih 20 godina grad Pula gubi sve odlike grada, te da su sve djelatnosti grada usmjerene na punjenje proračuna, a manje na zadovoljavanje potreba građana. Istarski laburisti tvrde da Pula stagnira i tone sve dublje, te kako se u proteklih 20 godina demonstrira način kako uništiti i unazaditi jedan grad. Smatraju da se gradski resursi ne koriste kako bi trebalo, a gradske službe da ne rade s ciljem zadovoljavanja potreba grada, već potreba manjine, a ne većine građana. Nije nam jasno da ovaj grad koji ima sasvim solidne prihode od čitavog niza izvora, a prirez je jedan od najvećih u Republici Hrvatskoj, ne može iznaći sredstva za osnovne stvari kao što su javna kupališta, bazen, parkirne kuće, a da ne govorimo o sramoti u Kandlerovoj ulici na mjestu izuzetno vrijednog arheološkog nalazišta. Ilić ističe kako je sezona pred vratima, a već je sada jasno da će Puljane dočekati zapuštena gradska kupališta Valkana i Stoja, za koje se predugo traži najpovoljniji model. Koncesionari i investitori, ali gradske vlasti ne znaju ili ne žele završiti tu priču.